To sve govori o razini koju imaju HDZ-ovi zastupnici i o razini njihovih kadrova, ali govori još o nečem, govori o odnosu HDZ-a prema ljudima općenito, ne samo prema stranim radnicima, nego prema ljudima općenito. Dakle, dobri su im kada trebaju njihovi članovi koji su vlasnici agencija za uvoz stranih radnika zarađivati na njima milijune. Tada su im dobri. Dobri su im kada njihovi poduzetnici drže iste te strane radnike u maltene robovlasničkim uvjetima. Dobri su im kad žele pomoću stranih radnika snižavati cijenu rada u Hrvatskoj. Dobri su im i onda kada ih trpaju po njih 20-30 u stanove od 50-60 kvadrata i namjerno ne žele pravilnik koji vrijedi za sezonske radnike o načinu smještaja primijeniti na strane radnike, pa imate probleme u cijelom Zagrebu, ali i u drugim gradovima oko toga na koji način se smještaju strani radnici u apsolutno neadekvatne uvjete i koje to probleme stvara i na razini samih stambenih zgrada. Tada su im dobri, ali će i zbog populističkih razloga nazivati ne samo pogrdnim, nego diskriminatornim imenima kada im to odgovara. Ali poručujem hrvatskim građanima, nije to odnos HDZ-a samo prema stranim radnicima. To je odnos HDZ-a prema svim radnicima i zbog toga nam je veliki dio ljudi, radnika, otišao iz Hrvatske. Jer su im dobri dok ih mogu raubat, a kad ih ne mogu raubat, e onda su im loši. Evo da smo čuli i od zastupnika Pavličeka i od zastupnice Peović, oni traže kvote za strane radnike, vjerojatno iz različitih razloga, ali evo šta vi mislite o tome i je li ovo što se događa, ne samo što čujemo od saborskih zastupnika, nego i u društvu. Imali smo i primjer na karnevalu. Da li je ovo rezultat toga što mi nemamo nikakve integracijske politike, imigracijske politike? Tako je, to je rezultat toga da mi u vrijeme kada smo imali priliku stvoriti pametnu migracijsku politiku, kada smo imali priliku stvoriti i integracijsku politiku, je to HDZ kontinuirano odbijao jer se nije želio baviti tim pitanjem. Zašto? Jer oni nikad nemaju hrabrosti baviti se pitanjima za koja misle da će na bilo koji način utjecati na njihov rejting. I zbog toga ova država nema neke osnovne mehanizme i politike koje bi trebala imati. To je prvi razlog. Drugi je da je HDZ služio, kao i njihovi članovi i interesne grupe koje ovise o njima, da je to Eldorado. Da je to Eldorado, da je uvoz stranih radnika Eldorado za neke od njih koji su zaista se u roku od godine dana obogatili na uvozu stranih radnika, otvarajući različite agencije za to. I još jedna stvar koja je također važna, a to je da HDZ namjerno niti je pripremio društvo za to da će nam doći 150-180 tisuća ljudi iz drugih zemalja i kako će integracijski njihov proces izgledati, niti je razmišljao o utjecaju na cijenu rada u Hrvatskoj. A mi smo kontinuirano govorili u Saboru da nam je jasno da trebamo i strane radnike, međutim da odmah trebamo i politiku integriranja stranih radnika u sve procese i kolektivnog pregovaranja i sindikalizma, kako to ne bi snižavalo cijenu rada u Hrvatskoj, plus da trebamo ozbiljne integracijske politike koje su usmjerene ne samo na ljude koji dolaze živjeti u Hrvatsku, nego i na ljude koji ovdje žive, da bi zapravo mogli taj proces izvesti na način koji neće biti konfliktan i antagonizirajući. Oni su to namjerno tako napravili. Trebaju li nam kvote? Dakle, mislim da ono što nama treba jest neka politika određivanja načina na koji strani radnici dolaze u Hrvatskoj, utvrđivanja potreba i da to ne može biti ovako anarhično i prepušteno isključivo poslodavcima. Država mora voditi taj proces, inače će nam se zaista događati stanje koje ne možemo kontrolirati. Pa pazite, nama nedavno nisu znali odgovoriti koliko je stranih radnika u Hrvatskoj. Oni dakle to ni ne znaju. Oni ne znaju gdje su smješteni, u kakvim uvjetima rade, ali i znaju vrijeđati i diskriminirati, to znaju. Imala je nemoćna ženica, kako to
Dakle, ovako, ja sam pročitala sve što je gospodin Dobronić rekao, pa neću komentirati neku od rečenica koja strši unutar tog cijelog konteksta koji je rekao, nego ću komentirati sljedeće. Mislim, ono gdje se slažem sa sucem Dobronićem, da slučajevi skrbništva u smislu detalja i obiteljskih odnosa zbog zaštite prava djeteta ne bi trebali na toj razini biti predmet javnosti, jer moramo štititi privatnost djeteta uvijek. Ja se s time slažem. Druga stvar, ja ću načelno komentirati ne u pogledu samo ovog slučaja, nego generalno. Ono što smatram da je fundamentalno krivo jest da dok nemamo konačnu odluku, a ovdje nemamo konačnu odluku jer je Vrhovni sud ukinuo presudu Županijskog suda, ali vratio na ponovno suđenje jer je ukinuta zbog proceduralne greške. Da ne bi trebali svaki puta kada se u postupku donosi nova odluka mijenjati ujedno i odluku o skrbništvu. Jer zaista djeca nisu lopte kojima se nabacujemo između roditelja. Smatram da skrbništvo, kad je jednom dodijeljeno, da se treba mijenjati samo kada postoje iznimne okolnosti ili nova konačna sudska odluka. Ne možemo mijenjati to svake 2-3 godine. To nije dobro za dijete i to je Ustavni sud također utvrdio. Tako da ja smatram da nije problem u odluci Vrhovnog suda kojim utvrđuje proceduralnu grešku i vraća na ponovno suđenje, nego u tome da je našao za shodno da odmah zbog toga mijenja i rješenje o skrbništvu. To nisu trebali raditi. A? Druga stvar, na općoj isto tako razini, smatram da moramo urediti pitanje skrbništva na način da je zajedničko skrbništvo pravilo, a da je skrbništvo jednog roditelja, a? Uz povremeno viđanje drugog, iznimka u određenim slučajevima kada drugi roditelj ne može viđati dijete, a isto tako da je viđanje pod nadzorom uvijek i apsolutno pravilo onda kada se radi o nasilju u obitelji. Ja? I da naravno kada postoji nasilje u obitelji, da tada imamo drugačija pravila i da tada zajedničko skrbništva nisu moguća. Međutim, tamo gdje toga nema, dakle u nekakvom ipak velikom broju slučajeva, jel? Smatram da zajedničko skrbništvo treba postati pravilo i da ne treba uvijek za to biti dogovor, nego da sud mora tražiti da se taj dogovor dogodi i da je zajedničko skrbništvo pravilo. Gledajte, ako imate dva roditelja koji prolaze razvod, razvod je uvijek traumatski i za te osobe, ali posebno i za djecu, to je tako jasno. Jasno je da tu postoje povišene emocije. Međutim, ono što moramo kao društvo uzeti kao pravilo jest da dijete, osim u slučajima, kažem, nasilja u obitelji, ako nema nasilja, mora imati mogućnost ravnopravno viđati oba roditelja i za to je potrebno zajedničko skrbništvo. Roditelj koji viđa dijete 2 puta tjedno na 2 sata ne može zapravo biti u punom smislu riječi roditelj toj djeci. I ja osobno, evo, se zalažem zaista za zajedničko skrbništvo uvijek kada je to moguće i kada nema elemenata nasilja u obitelji. Kad ima elemenata nasilja u obitelji, onda je to sasvim druga priča. Pitanje još, Telegram piše da je policija na temelju naloga europskog tužitelja ušla u Ministarstvo kulture, izuzela dokumentaciju, HŽ infrastrukturu, u HAZ-u, je li to očekivano? Pa to je očekivano, naravno, međutim isto tako moram naglasiti da ponovno se postupa, odnosno policija postupa i USKOK postupa na temelju rada koji su odradili novinari, i, odnosno jedan medij. Dobro je da makar sada reagiraju. Činjenica je da prema svemu što smo do sada mogli pročitati i vidjeti, da se sigurno radi o problematici koju bi i PNUSKOK i EPO trebao istražiti, jer je evidentno da se platio posao za proizvod koji nitko onda nije koristio. Pa to zaista izgleda kao izvlačenje novaca iz Ministarstva kulture da bi se namirila ekipa s Geodetskog fakulteta, a proizvod koji su za to isporučili niti je adekvatan, niti je cjenovno bio konkurentan, jer je bio evidentno skuplji od sveg ostalog na tržištu, a na kraju, što je najgore, nikoga evidentno nije niti koristio. Hvala.
I mi zbog toga, još jučer smo najavili, dakle tražimo da se osnuje istražno povjerenstvo na razini Sabora kako bi se vidjelo, dakle istražio ovaj slučaj, ali i vidjelo da li je bilo drugih slučajeva gdje su se novci šakom i kapom dijelili bez natječaja, a da zapravo te proizvode koje su te firme ili ustanove dale ne koristimo za obnovu. To je apsolutna katastrofa. Ja sam još kad je počinjala obnova rekla, dakle, taj koji će krasti na obnovi, pa moramo izmisliti posebne kazne za takve koji to rade. Jer to je zaista parazitiranje na tuđoj nesreći. I to nesreći koja nas je zadesila dva puta na način na koji to zapravo nismo osjetili desetljećima. Radi se o, mislim, kako da kažem, o zaista tragediji i za Zagreb i za Baniju. I to da neko na tome parazitira, to je posebna meni kategorija ljudi za koje velim, trebamo i posebne kazne, bome i poseban zatvor.